Dobar vam dan, kolegice i kolege. Hvala vam lijepa na strpljenju i na brzom odazivu. Kao što kaže predsjednik Vlade, svaki dan se vidimo u Vladi, a i Vlada želi vrlo otvoreno komunicirati o svim bitnim stvarima za građane Republike Hrvatske, pa tako i o situaciji u Petrokemiji. Održan je sastanak o tome što je dogovoreno. Reći će vam uvodno predsjednik Vlade, uz njega je ministar državne imovine Goran Marić, zatim predsjednik uprave Petrokemije gospodin Đuro Popijač i gospodin Pavao Vujnovac, vlasnik i predsjednik uprave PPD-a. Izvolite predsjedniče. Hvala lijepa, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Evo jutros smo održali sastanak sa predsjednikom uprave Petrokemije gospodinom Popijačem, sa predsjednikom uprave Prvog plinarskog društva gospodinom Vujnovcem, sa mnom je i ministar državne imovine kolega Marić. Dakle, u svjetlu okolnosti koje su u javnosti bile tijekom jučerašnjega dana i odnosa kojeg Petrokemija ima sa PPD-om kao glavnim dobavljačem plina za ključno, nužno, kvalitetno funkcioniranje Petrokemije, mi smo danas dogovorili da PPD nastavi sa opskrbom plina, tako da će se danas, evo već su bili u kontaktu sa svojim suradnicima i gospodin Vujnovac i gospodin Popijač, normalizirati proizvodnja u Petrokemiji. To je ono što je najbitnije i apeliram i na sindikate i na sve zaposlenike Petrokemije da normalno nastave sa svojim aktivnostima. To je važno za Kutinu, važno je za cijelu Moslavinu, ali ono što je najvažnije, važno je za ukupno funkcioniranje Petrokemije, a u konačnici i za hrvatsku poljoprivredu, s obzirom da Petrokemija proizvodi ključna i bitna mineralna gnojiva. Sa strane daljnjega procesa Vlada Republike Hrvatske spremna je prije svega kao većinski vlasnik Petrokemije angažirati se na pronalaženju sredstava koja bi omogućila dodatnu likvidnost Petrokemije, a naravno da nas u perspektivi očekuje kvalitetan i ozbiljan proces restrukturiranja pa i dokapitalizacije Petrokemije kako bi se omogućila njena dugoročna održivost. To je ono što je najbitnije danas i mislim da je to važan angažman Vlade Republike Hrvatske u kvalitetnom funkcioniranju gospodarstva i nama izrazito važnih i bitnih kompanija. Hvala. Hvala lijepa. Gospodine Vujnovac. Pa, PPD kao partner Petrokemije dugogodišnji i u više navrata je stao iza Petrokemije kako bi se proizvodnja održala i kako ne bi nastale dodatne štete. Danas smo u razgovoru sa državom kao vlasnikom i sa Petrokemijom, upravom Petrokemije, smo opet stali uz bok Petrokemije i djelujemo tako da se ne nanese dodatna šteta Petrokemiji kao i hrvatskom gospodarstvu. Toliko. Hvala lijepa. Gospodin Popijač, vi ste već jučer nešto komunicirali, vrlo kratko, pa će evo kolegice i kolege postavljati pitanja. Zahvaljujem. Dakle, ono što je važno reći i poslati poruku sa ovog mjesta, prvo zahvaljujem i predsjedniku Vlade i ministrima koji su sudjelovali na sastanku i gospodinu Vujnovcu na punom razumijevanju i na vrlo efikasnom i brzom iznalaženju rješenja. Želim poručiti svim našim kupcima, našim klijentima, da je našim poljoprivrednicima, da je opskrba mineralnih gnojiva stabilna i dalje, da će biti i od danas i u svim sljedećim danima i da u jednom momentu hrvatski poljoprivrednici neće ostati bez prevažnog repromaterijala, kao što je to bilo i do sada, a isto tako i sve kupce u regiji i dalje ohrabrujemo da i dalje budu partneri Petrokemiji i još većoj mjeri nego što su to bili i do sada. Dakle, proizvodnja u Petrokemiji će se nastaviti, ono u najvećoj mjeri nije niti bila zaustavljena, niti danas, samo onaj jedan manji dio koji se odnosi na proizvodnji amonijaka, ali evo već su počele radnje za ponovnu uspostavu proizvodnje. Dakle, od sutra Petrokemija nastavlja sa proizvodnjom i svih drugih mineralnih gnojiva. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa.
Izvolite vaša pitanja. Ministar Marić će se uključiti ukoliko će biti još neke potrebe. Pitanje za predsjednika uprave. Kolegice, predstavite se, oprostite. Katarina Brečić, N1 televizija. Pitanje za predsjednika uprave PPD-a jest koliki je dug države prema vama i dokad ste spremni nastaviti isporučivati plin. Pitanje za premijera, rekli ste da najavili ste novu dokapitalizaciju. Koliko mislite da će biti tu novca potrebno i kada će država, kao što kažu radnici, konačno riješiti pitanje Petrokemije? Pa, što se tiče duga Petrokemije, odnosno države kao vlasnika, dug je, ajmo reći, preko 300 milijuna i sad u ovom trenutku smo, ajmo reći, dali vremena vlasniku i Petrokemiji kako bi u narednom periodu iznašli rješenje koje će stabilizirati poslovanje Petrokemije, a PPD kao partnera isto tako ne izložiti većim rizicima. Hvala. Što se tiče dakle poslovanja i duga Petrokemije, čuli ste sada ono što su obveze prema PPD-u, dakle Petrokemija ima i druge partnere. Ono što je nama u ovom trenutku najvažnije je pronaći svojevrsnu premosnicu za osiguranje likvidnosti i poslovanje kompanije. Kad je riječ o ukupnom iznosu dokapitalizacije, cjelokupnom restrukturiranju, to će naravno zahtijevati temeljite analize svih nadležnih ministarstava. U to su uključeni i Ministarstvo državne imovine, i Ministarstvo gospodarstva, i Ministarstvo financija. Kada taj cjeloviti plan bude dovršen, kada ga vlada prihvati, tada ćemo vas upoznati sa svim detaljima, tako da u ovom trenutku ne bih špekulirao sa ukupnim iznosom sredstava koji se očekuje u okviru dokapitalizacije. Hvala lijepa. Damira Gregore, TRTL. Postoji li nekakav vremenski okvir unutar kojeg namjeravate izaći sa svim tim parametrima? S obzirom, čuli smo, radi se o velikom dugu, rekli ste država će napraviti sve što može. I drugo pitanje je nevezano direktno uz ovu temu, vezano je uz jučer donesen zakon na Saboru. Gospodin Todorić rekao je da još nije ga potpisao, da još proučavaju i da će tek onda odlučiti o čemu se radi. Očekujete li danas potpisivanje? Pa što se tiče ovog vremenskog okvira, dakle ja sam dao nalog svo troje ministara da žurno djeluju i pronađu i vrijeme i svoje, a i svojih suradnika kako bi se napravio taj plan restrukturiranja. Dakle, mi ne možemo tu pretjerano oklijevati s obzirom i na sezonu i na, možemo reći, oscilacije po mjesecima kako i kada u kojem trenutku dolaze i glavni prihodi Petrokemije. Taj proces će biti jedan od ključnih kada je riječ o našem angažmanu u sljedećim tjednima. Što se tiče drugoga pitanja, zakon je na snazi. Dakle, poznate su vam njegove odredbe. Najprije dužnik, u ovom konkretnom slučaju Agrokor, treba podnijeti zahtjev Trgovačkom sudu. Trgovački sud potom obavještava Vladu, Ministarstvo gospodarstva. Na prijedlog Ministarstva gospodarstva Vlada donosi kasnije odluke. U konačnici Trgovački sud donosi odluku o imenovanju izvanrednog povjerenika. Ako i kada se te procedure pokrenu, Vlada će biti spremna. Ja ne mogu prejudicirati odluku bilo čiju. Hvala lijepa. Ivan Forja, Nova TV. Recite, jeste li razgovarali sa bankarima po pitanju rješavanja situacije oko Agrokora sa tim novim zakonom, što vam oni kažu i tko bi trebao biti državni povjerenik ukoliko dođe do te situacije i može li se gospodin Alvareza zajedno s njim uključiti u tu situaciju? Još jedna stvar, ono što mnoge građane zanima, hoće li u stvari oni podnijeti teret spašavanja Agrokora? Najprije ćemo odgovoriti na zadnje pitanje. Ne. Poanta ovakvog zakona je bila upravo da se spriječi takav scenarij. To sam rekao u nekoliko navrata tijekom replika na moje izlaganje u Hrvatskom saboru u srijedu i čvrsto stojim kod toga. Što se tiče razgovora sa bankarima, mi smo se jučer sastali sa tim koordinacijskim odborom 6 najvećih banaka, dakle sasvim transparentno, Sberbank, VTB, PBZ, Intesa, Zagrebačka, Unicredit, Erste i Raiffeisenbank. Sa svima njima održan je jedan vrlo detaljan, vrlo sadržajan sastanak. Mislim da su i bankari shvatili koliko je Vlada i svi nadležni ministri detaljno upoznata sa dosjeom. Čak sam stekao dojam da su otišli sa uvjerenjem da Vlada jako dobro anticipira sve korake i sve što radi da je dobro predvidjela. Nije bilo nikakvih dvojbi, barem što se mene tiče, a tako smo to, čini mi se, jučer i priopćili nakon tog sastanka,
da su sve banke, barem ovih 6, vrlo zadovoljne sa činjenicom da je Vlada donijela poseban zakon, smatraju ga primjerenim zakonskim institucionalnim okvirom za pronalaženje izlaska iz ove situacije i ono što je po mom sudu ključno i najbitnije za početak rješavanja problema je nedvojbena moja impresija da su one spremni dati novu svježu likvidnost Agrokoru koja bi omogućila redovito poslovanje, isplate plaća, isplate poreznih obveza, naravno deblokadu, mogućnost da svi dobavljači nastave dostavljati svoju robu Agrokorovim kompanijama, na taj način se generiraju novi prihodi i ne dolazi do nikakve negativne lančane reakcije, nego se u biti potiče normalan ciklus poslovanja, stabiliziranje onoga što je za Vladu i za državu i za sve nas najbitnije, normalno i kvalitetno funkcioniranje hrvatskog gospodarstva. Prema tome, što se nas tiče, mislim da smo napravili korake koje očekuju i dobavljači i banke u ovom trenutku sukladno propisu koji je donesen, jedino je bitno da se procedura pokrene. O tom potom. Gospodin Alvarez je u ovom trenutku, koliko je meni poznato, a razgovarao sam s njim i to je bilo moje prvo pitanje kapaciteta. Dakle, on je angažiran i zamoljen da pomaže kompaniji u svojstvu savjetnika onoga što je. O budućem angažmanu ćemo razgovarati kasnije. Hvala lijepa. Još jedno pitanje oko Agrokora. Dobavljači su dali rok od 24 sata ako se ne postigne dogovor da će prestati isporučivati robu. Taj rok ističe danas. Očekujete li vi ipak nekakav dogovor danas? Očekujete li da će se uistinu aktivirati zakon? I drugo pitanje, jeste li u kontaktu sa Ivicom Todorićem ili nekim drugim članom uprave Agrokora? Što se tiče roka koji su dobavljači dali, dakle ja sam se s njima, barem sa jednom velikom skupinom velikih dobavljača i naravno HGK-om koja posredno možemo reći zastupa brojne male dobavljače, ministar poljoprivrede u kontaktu sa OPG-ima, ministrica Dalić se, čini mi se, jučer našla sa dobavljačima ponovo, dakle ti su kontakti intenzivni i kontinuirani, apeliram na njihovo strpljenje, na činjenicu da je okvir spreman, da su koraci razrađeni i da će se idućeg tjedna, prema mom dubokom uvjerenju, situacija u hrvatskom gospodarstvu u vezi s Agrokorom stabilizirati. Što se tiče ovog drugog pitanja, u proteklih nekoliko dana nije bilo kontakata, ali smo se ranije vidjeli. Kolegice i kolege, hvala vam lijepa. Hvala vam.